Pa ljudi moji, nevjerojatna stvar. Na 4441 metar Jandrok jezero na Tibetu, na Himalajima. Pa ovo izgleda fascinantno. Voda bistra da je možete piti, plava, jednostavno prelijepo. Sama voda se skuplja sa Himalaja kada se tope glečeri, a ima iza mene se vide čak i neke glečeri koji se ne mogu uopšte istopiti, već su u takvom vjekovima. Na vjetar jaki duva, nadam se da ćete me bilo šta čuti i da ću vam prenijeti utiske, da ne kažem lijepe, već prelijepe sa ovog jezera. Jer zamislite samo da može biti jezero na ovoj visini, pa to je nevjerojatno, da na ovoj visini budu životinje kao što su jakovi, krave, konji, magarci, ovce, i da sve to funkcioniše, nisam mogao ni da pretpostavim. Ali to je Tibet, to su čari Tibeta, to je ljepota Tibeta. Evo, oko mene sva gole, nema nijedne travke, nema nijednog drveta, sve goli krš i samo ova voda. Imate ovako ove prelijepe pse, znači ove tibetske, znači pse, pogledajte kao lavije. Ovo je krzno tako u ruci da je to nevjerovatno. Evo će da mi se ubiti, ovo što mi radi. Nije nikakav problem. Ima nevjerojatno, ima pravo krzno kao lav, ovdje oko vrata, dok je pozadi sve. Znači da nema njušku i rep drugačiji, potpuno bi bio identičan lavu. Evo sam mu interesantan, znači hoće da me liže. A jako je lijep ovaj Tibet, ima čovjek svega da vidi interesantnog. Znači, pored ovog jezera, na visini od ovih 4441 metar, možete vidjeti neobične stvari, ono što ne vidimo u svakodnevnom životu, ono na što nismo navikli, na, kako kažem, nema drveća, nema ničega, ali ima zato ovako lijepih pasa. Jezero nevjerovatno, znači kultura, ljudi nevjerovatni. Potpuno sam oduševljen sa Tibetom i sa mojim dolaskom na Tibet. Jedan lijep pozdrav sa Tibeta. Želim vam sve najbolje uz ove tibetanske masive, ili kako ih već zovu. Pozdrav svima i sve najbolje. Ćao!